Dakle, u prošlom videu smo vidjeli kako povećati omjer prednosti ili smanjiti silu kojom izvlačimo palnog penjača, kako se olakšati. Međutim, isto tako smo spomenuli da se u cijelom sustavu pojavljuje trenje koje nam smanjuje tu efikasnost. Postoji u principu jednostavni način kako se to može smanjiti, a to je recimo primjenom ovakvog malog komutora koji se stavlja na običan matičar. To izgleda ovako, da dođemo malo bliže. To je ta priča, mislim da košta 10 kuna i nije neka značajna cijena. Drugi način je da imamo matičar koji na sebi ima ovakav mali kotačić. To su neke od opcija, ne? Dakle, međutim, većina nas nema takvu lijepu opremicu i većina nas ne može si to iskombinirati. Postoji jedna druga stvar koja će nam omogućiti da imamo veći omjer prenosa, a malo trenje, a ta stvar se zove švicarski škripac. Ona se radi tako da se počinje raditi na jednak način kao što se radi običan ovaj berber. Međutim, tu se sad dodaje još jedna zamka. Dakle, u štand ćemo staviti još jednu dodatnu zamku. Koja će nam pomoći da taj omjer smanjimo. Stavili smo sad tu zamku. I sad, umjesto da ovo uže ubacimo u ovaj ovdje karabiner, mi ćemo ubaciti zamku u taj karabiner. Ovako. Sad ćemo ovo malo skratiti, jer nam je malo predugačka. I sad ovdje ubacujemo još jedan karabiner i sad ovo uže ubacimo ovdje. Šta smo sad dobili? Sad smo dobili to da smo dodali samo jednu točku ovdje, dakle jednu dodatnu točku smo dodali, dakle samo se ovdje dodatno pojavljuje trenje, a omjer prenosa smo povećali na 1, 2, 3, 4. Na 4 dijela dijelimo silu koju izvlačimo. I na ovaj način, ovo se zove švicarski škripac, na ovaj način ćemo lakše povući našeg palnog penjača. Zahvaljujem, dakle, jednostavno i zahtjeva samo jednu dodatnu zamku u cijeloj priči. I to je to. Hvala lijepo. Dakle, u prošlom videu smo napravili gard i pokazali smo kako se izvlači palni penjač. A može se to raditi, ali ti je, ne znam što se vidjeti, ja mi to stavio full screen.